Mijona Jovanović i Nenad Aleksić Šasinuć su bili gosti voditelja Milana Miloševića u emisiji Narod pita, gdje je ona otvorila dušu o suočavanju sa svojom porodicom, a zatim se reper nadovezao. Trep priznao zbog čega nije ušao u pevačicinu kuću kad ju je vozio do Kragujevca. Dvoumila sam se po izlasku da li da idem kući ili kod Nenada. Nisam imala živaca za taj razgovor na putu do kuće. Bio mi je potreban san, a ne rasprava. Sklonila sam se i otišla. Sutradan sam otišla do kuće. Bila je blaža situacija. Nadam se da će vremenom biti bolje, rekla je mi ona. Znao sam njihov stav prema meni. Svim silama su pokušavali da nas razdvoje. Neće mi nikad biti jasno čemu tolika doza mržnje prema meni. Ja razumijem da se neko protivi vezi, ali brutalne izjave ne kapiram. Bespotrebno je. Moji roditelji se nisu oglašavali sve dok im ja to nisam rekao da rade. Što god da se dešavalo u reality, u njeni roditelji je trebalo da je sačekaju, da porazgovaraju na miru. Meni je žao što je tako ispalo. Voleo bih da se oni čuju. Zategnuta je situacija, rekao je Ša. Ša je otkrio zbog čega nije ušao u njihovu kuću da popriča sa Mijuninim roditeljima. Gde da pokucam na vrata, da me ubiju? Ako budu željeli, možemo da sednemo da popričamo. Između njih nema mržnje, ali postoji inat. Voleo bih da se sve reši da imaju normalan odnos sa čerkom. Rekao je Ša.